Ovo je vrlo atraktivni žbun pampas trave koja vodi porijeklo iz Južne Amerike i čitava jedna regija u Argentini je dobila naziv po njoj. To je zimzelena trava, znači listovi zadržavaju zelenu boju i tokom zime, a podnosi naše klimatske uslove i ne izmrzava do minus 25 stepeni Celzijusa. Ona cvjeta počeo od jula pa do kasne jeseni i cvjetovi su ove vrlo dekorativne metlice. Ova boja je najčešća, međutim postoji i pampas trave koje cvjetaju sa rozom bojom. Na kraju jeseni najbolje je isjeći ove metlice i vrlo dekorativno djeluju u vazdama. Za tu svrhu bolje ih je sjeći dok sjeme ne dozrije. Inače, pampas travu je vrlo lako razmnožiti sjemenom. Kada ono potpuno dozrije, potrebno ga je jednostavno zasijati na neko vrlo vlažno zemljište, da li u saksiji ili negdje u nekom uglu dvorišta. To je najbolje odraditi u proljeće, pošto sjeme klija na temperaturi od oko plus 25 stepeni Celzijusa, nije potrebna neka velika njega, jednostavno zemljište treba održavati konstantno vlažnim. A možemo ju razmnožiti i dijeljenjem ovog žbuna. Kod dijeljenja treba voditi računa da su ovi listovi vrlo oštri i nikada ne smijemo raditi bez rukavica, jer listovi mogu napraviti dosta velike posjekotine. Travu sadimo na dobro dreniranom i eventualno blagom kiselom zemljištu. Ona vrlo brzo raste i kada krene sa cvjetanjem, obično u trećoj godini po sadnji, praktično cvjeta decenijama, a ovaj žbun se jako brzo širi, tako da iako ga ne rasađujemo, povremeno moramo pravljeći krug izbaciti višak jer će se jako puno proširiti. U principu treba je saditi na osunčanim mjestima, jer ako je zasadimo negdje u sjeni, može se desiti da ovo cvjetanje izostane više godina. U rano proljeće potrebno je svake godine orezati na neku visinu od 20 pa do 50 cm. Na taj način žbun se obnavlja i izgleda mnogo atraktivnije.